여식아, 아이고 여식아, 뭐 하십니까? 말이 조심해. 말이야. 말이야. Rada su spriječeni doći, znači neće doći danas evo Hrvašići, evo i upis. Ono što sam vam ja rekla, evo u utorak, i dalje mi pokušavamo, nije evo konačna nekakva situacija, ali evo uspjeli smo riješiti prijevoz za sve učenike za 3 autobusa. Ja svoje učenike očekujem i nadam se da će doći evo i danas u školu i Hrvašići u svoje vrijeme i ostali učenici onda kad je planirano. A evo, znači ostaje nekakav razgovor, ali evo, ja trenutno moram postupati ono što sam vam rekla i utorak u onoj odluci koju mi imamo. Mi predlažemo, evo, tamo iznad nas je u stvari nekakva konačna odluka. Znači, konačne odluke još uvijek nema, ali evo, mi smo morali, onaj dan kad sam ja i stavila obavijest za smjene, morali smo započeti nastavu, evo, i organizirati što i kako. Znači, evo, i dalje ostaje nekakva mogućnost, evo, i razgovora preko, ne znam, školskog odbora, kad se formira novo vijeće roditelja, onda i preko toga. Nadam se da će se i prije riješiti situacija. Ali evo, znači ono što evo stoji, što sam vam ja, što su bili vaši zahtjevi, evo, koje sam ja i prenijela pročelnici utorak, evo, dio jesmo uspjeli riješiti, dio, evo, za sada nismo. Ona koji je bio riješen? Prijevoz učenika. A što ćemo sa Pa evo, onda kad sam se vam se ja obratila na službenom roditeljskom u utorak, evo, tada nismo imali čak ni tu gotovu situaciju. Tražilo se hoće li se negdje organizirati nastava u Podcrkavlju i okolnim selima, evo, ili ovdje. Znači, ja vam tu ne mogu, niti ja mogu donijeti konačnu odluku i reći, evo, moj prijedlog je bio onakav kakav sam vam i objasnila odmah na, znači, utorak, vezano za putnike i ovu razrednu nastavu. Nisam dobila odobrenje za takvu organizaciju nastave. Evo. Znači, ja vama danas ili, ne znam, sutra ne mogu reći, ne ovisi o meni, hoće li se smjene mijenjati, hoće li po 2 tjedna, evo, ili neće, ali evo. Recite, molim. Ovako, pitanje samo, znači, kad nam se može riješiti dvosmjenska nastava? Mi ništa drugo ne tražimo, mi znate, roditeljice, mi nemamo protiv nikog ništa, ni protiv vas, ni protiv ovog, ni protiv ovog. Nismo mi politika, mi smo roditelji ove djece. Nas zanima kad naša djeca, ako idu ovaj tjedan u drugu, da li iduću mogu krenuti. I da nam to napismeno napišete da mogu krenuti u prvu smjenu. Mi nećemo pustiti djecu u školu ako oni moraju ići samo u drugu smjenu. Ja ne znam šta vama nije tu jasno. I ne znam kome vama. Jasni su vama meni zahtjevi roditelja, da, bili i odmah. Da. Evo. Ali razumijete, znači, Martina, ne ovisi o meni. Niti vam ja mogu sada. Mi smo tražili pročelnicu da vidimo zašto, zbog čega ona se nije pojavila. Mi ne trebamo biti tu, mi trebamo ići nju tražiti. Evo, da, koliko ja znam, pročelnica je i službeno odgovorila, evo, i meni je proslijedila da je spriječena danas biti. Koji problem da idu jak? Znači, ne znam, mi tražimo svoju školu, naravno, da nam se škola sanira i pohvije. Naravno, to je, evo, to je prioritet i najveći problem u stvari je, evo, znači, ali to je mjesec dana, znači, kom je u interesu, kojim roditeljima iz Podvinja, da ne, ja neću imenovati, kojim roditeljima iz Podvinja u interesu da naša djeca iz Podcrkavlja ne smiju ići u prvu smjenu. Pa ja, nek se ti roditelji pojave ovdje. Ajde, nek dođu pa ovdje, nek stavljaju. Pa to je izmišljotina. Nije izmišljotina. Ima tih roditelja i to se znamo točno ko su ti roditelji. Nek nam se ti roditelji pojave ovdje i nek vide sad, nek stanu na ovu stranu i nek vide kako se mi osjećamo. Ili kako se ravnateljica osjeća na ovoj strani. Dođu ti roditelji ili dođe pročelnica Vesna Slotarević ovdje pa da vidi kako će, ili gospodin Mirko Duspara.
Evo, nek dođe on tu s nama. Ako trebate izbrišiti, ako ne trebate, ostavite. Meni mi se jedno. Ja se nikog ne bojim. Ja sam 15 godina u ovoj školi, znači moja djeca, imam 9 djece. I već ovo je 6 djete koje treba ići u prvi razred. Terora u ovoj školi, grada, osnivača, ne znam, nija, je dosta, stvarno dosta. Možete nam najprije reći svoje ime i prezime? Ja sam Martina Jurin iz Grabarja, sam i majka sam što je djece koje idu ovdje u školu. To jest u područnu školu Podcrkavlje, ali... Ono što se zapravo ljudi pitaju, je li problem izdržati par tjedana? Zavrlo je problem. Nije problem izdržati par tjedana, nego je problem postupno. Znači, mi s nama je tako predočeno da mi moramo ići, znači naše djeca iz Podcrkavlja, iz područne škole, da moraju ići samo u drugu smjenu. Znači da nema nije, nije problem, u moje vrijeme je bilo, tako je kako je, mi smo svjesni toga, djeca nam ne mogu ići na nastavu po domovima ili ne znam gdje, moraju ići ovdje. U osnovnom to je njihova matična škola, imaju pravo ići u nju, ali problem je u tome što nam ne žele nije. Znači žele da naše djeca idu samo u drugu smjenu, gdje bi dolazila kući u 6 sati, ne bi bilo ni slobodnih aktivnosti, ni nogometa, ni glazbene škole, ni ničeg drugog. Znači, jednostavno, i to i ako traje i mjesec dana, opet je puno, jel da? Nama je prioritet da se vratimo u svoju školu, da nam se obnovi škola, ali evo, ne želimo da nam djeca budu nekakvog drugog ranga, zašto je bila, jer i oni su samo djeca i oni imaju pravo da moraju imati u smjenu, kad je već tako izgleda. Koje razrede klinici vaših pohađaju? Imam Prvašića, to mi je najžalije, onako baš bi volila da krene danas u školu, da nam se ispune ti uvjeti. Znači druge smjene, imam dječaka u 4. razredu i u 6. Jeste stvarno spremni ne slatiti u školu? Jesmo, znači evo, ako nam se ne ispuni uvjeti, barem idući tjedan. Znači da danas moramo uvjetovati jedna druga, da idući tjedan budemo prva, na to pristajemo, a na ovo ostalo. Majka, Luke Maričića majka, on je koji? On je prvi razred, zar vas? Danas prvi ide u prvi razred. Evo, malo ćete nam reći zašto ste danas ovdje. Pa evo, prvenstveno zbog toga što je naša škola u Podcrkavlju otišla u nedjeljenu krov, znači djeca nemaju kuda i rečeno nam je da se rodi, podnijska roditelji bune, znači da naši prvašići će žele samo da idu u drugu smjeru. A mi se s time ne slažemo, ne samo prvašići, nego svi, znači, i od prvog do osmog razreda. Znači, evo, gdje ćemo se imati, znači, kao prvenstveno, jer ja sam samohrana majka, znači, ja nemam nikoga za njega čula, znači morala sam u vodka i zato sve, zbog toga zato što nemam posjeti. I sad smo napravili proces zbog toga što ne želimo od našu djecu u drugu smjeru. Nego ako ništa, bar onda prva tijela, prva tijela nije. Dobro, to je zapravo vaše rješenje, ako prostora nema, a ovi djeca i roditelji koji idu zapravo ovdje ne žele ići u drugu smjeru, koje je vaše drugo rješenje? Nećemo sva djecu u školu. Tako je rečeno, znači nećemo što svaku u školu, to je to da se rješenje ne nađe, znači da idu partija prva tjedna druga, ako ništa, ako ne radim samo prvu smjeru. Ili znači riješite školu što prije i to je to. Jer mi drugog rješenja nemamo, druge opcije nemamo. Želimo, znači, krov da se riješi u Podcrkavlju kod nas, da djeca mogu ići prvenstveno, znači, mirno, znači, o prvi dan škole, znači, počinje burno umjesto fino, svako sva djeca da se veseli, ne znam ništa. Da, velika, da. Otišlo je krov, znači, došli su majstori, znači, izvođači rada, znači, na cijeloj školi samo dva majstora rada. Znači, što nema nikde, znači, kuća kad se pravi radi 10-15 majstora na nokor, ali po školi pa će nam radi dva majstora. Nema nikakve luda. Grad je osigurao prijevoz, da bi škola zapravo nastava za prvašiće počinjala prilično rano, niste zadovoljni? Ne, ne, jer nema ono kakvi, jednostavno nismo zadovoljni, da. Znači, javno kupljanje, odnosno mirno kupljanje i prosvjed se treba organizirati, treba se prijaviti policijskoj upravi najkasnije 5 dana ranije. Vi ste se ovo spontano okupili, niste to nama prijavili. Postoje odredbe koje to reguliraju i postoje uvjeti na koji način se to može. Između ostalog, zabranjeno je po članku 11 zakona javno kupljanje to organizirati ispred škole. A vi ste se ovdje. Gospođu sam upozorio. Vezano za taj dio, za ubuduće kad budu isto organizirali nešto, ako budu planirali, da su dužni doći u policijsku upravu i prijaviti na vrijeme to. Normalno da tu postoje
i uvjeti, preduvjeti koji treba ispuniti, između ostalo i redari, treba se odrediti voditelji i sve ostalo. Znači, nitko vama ne brani određene stvari, samo pod određenim. Evo, ja ujedno sad i skrećem pozornost da se poslije ovoga udaljite, znači da poštivate zakonom propisane uvjete temeljem zakona javne okupljenje. Evo, samo to. A zašto gospođa mora u postaju? Ne, gospođa je, gospodin kolega je uputio sljedeća prijava javnog kupanja kad bude. Ako bude organizirala, dođu u policijsku postaju prijaviti, a ona je rekla da to ne želi. Iz toga, iz konteksta izvukla upravo to. Uglavnom, znači, niko od ovih ljudi neće imati nikakvih problema. Mi nismo znali da se mi to trebamo. Da ćemo mi se. E, pa ko ravnateljica ima odgovornost? Pa nije ona spremačica. Gledajte, odgovornost vezano za mirno okupljanje, ja neću sad preuzeti... Znači, vi ste pročitali u portalima da ćemo se mi ovdje okupiti, došli jutro su ovdje. Zašto vi nas ili ravnateljicu niste obavijestili? Ja sam objavila. Samo dopustite. Vi ste objavili, znači vi ste znali da će oni doći. Gledajte, ona je to... Znači, ko? Policija? Odakle policija ovdje? Policija je pročitala u portalima da ćemo se mi okrati. Ali neko policija, jeste vi obavljeni, jeste li nekog da ćete vi doći? Obavijestiti. Ma gospođa, ja vama nemam što opravdati na koji način slušati. Pa nemam se, nije vama što opravdati što smo mi došli ovdje tražiti prava za svoju djecu. Ja vam kažem da smo mi dužni poštivati. I mi smo isto dužni znači, da imate svoje prava. Djede. Ja ne želim sad predicirati. Vezano za prijavu, tako, netko ispred vas, samo nek dođe kod nas i nek prijavi na vrijeme, postoje uvjeti, uopće nije problem. Imate pravo organizirati taj dio. Ja tu uopće ne vidim problem, ne treba iz toga izvlači sad, ne znam ni ja što. Jel me razumije? Znači, mi samo poštivamo zakonom propisane uvjete da se nešto može. U krajnjem slučaju, to kad se prijavi, mi smo dužni isto doći, brinuti kupa, tu je škola. Tu je nastava, razumije? Šta ste mislili da ćemo napraviti? Ne kažem ja da se nešto napraviti. Ravnateljice, vi ste izašli iz škole i ošli stati pred dva policajca. Šta mislite da ćemo mi napraviti s vama? Šta je ovo?